Ivu Sanadera ipak moraju pustiti na slobodu. Vijest je to koja je razveselila i Sanaderovog prijatelja koji je za njega jamčio. Pritom nikad nisam sudio ni ocjenjivao je li nešto pravo ili nije, ali evo, čovjeka veseli da je ipak to došlo do toga. Sanadera do izlaska iz Remetinca dijeli 6 dana. Do tada Zagrebački županijski sud mora riješiti pitanje jamčevine koja je bivšem premijeru određena kao zamjena za istražni zatvor. Odlučio je tako Ustavni sud, uvažio ustavnu tužbu Sanaderovih odvjetnika i osporio raniju odluku Vrhovnog suda. Razlozi koje je sud naveo u osporenom rješenju nisu dostatni i relevantni da bi opravdavali bojazan od bijega podnositelja do stupnja da mu je u rujnu 2015. bilo potrebno ponovno oduzeti slobodu, time je podnositelju povrijeđeno temeljno ustavno pravo na slobodu. Ustavni sud pojašnjava, u svojoj se odluci nisu bavili Sanaderovom krivnjom. Niži županijski sud sada ima obvezu utvrditi postoji li razlog za Sanaderovo zadržavanje te donijeti novo rješenje. Ocijenili sud da i dalje postoji opasnost od bijega s ciljem izbjegavanja kazneno-pravne odgovornosti, ovlašten je odrediti odgovarajuće mjere opreza kojima se postiže ista svrha, ali bez zadiranja u njegovu slobodu. Mogu mu primjerice oduzeti putovnicu, ali i zabraniti da napušta mjesto boravišta. Sanaderovi prijatelji ne ulaze u njegovu nevinost, ali smatraju da je u Sanaderovom slučaju riječ o političkom progonu. Zadnjih dana nisam mogao izići u javnost da su me ljudi pitali šta je ovo, što se ovo dešava, zašto se ne prihvati ona jamčevina koja je ranije bila prihvaćena, sad odbijana, pa vraćana, pa žalbe, pa tako dalje. Čak mi je jedan dobacio čovjek u gradu: gospodine Bebiću, dokle će trajati ova smiješna sudanija turudanija? Više neće morati odgovarati na pitanje kad će Ivo izaći vanka, zašto ga ne puštaju i tako dalje, ali sad će doći neko drugo, jedan drugi problem, dovedi ga kod mene na kavu, najprije kod mene, pa onda kod drugih i tako. A još jutro Sanader se u sudnici sreo s bivšim stranačkim suradnicima i kolegama iz vlade. Na trećem i sada jedinom suđenju, onom u aferi Planinska, u kojoj ga terete da je primio 17 milijuna kuna provizije. Bivši HDZ-ovi ministri zaboravili su gotovo sve što se događalo 2009. iako su bili na sjednici vlade kada je donesena suglasnost za kupnju sporne nekretnine. Ne sjećam se. Ne. Jel nije bila točka dnevnog reda takva? Šta se dogodi kad ona dođe u pauzu između otvorene i zatvorenog dijela sjednice vlade? Ako neko želi da se raspravlja, mora izvršiti nadopunu dnevnog reda. Ali gledajte, to sve postoji u tonskom zapisu. Detalji im tvrde nisu bili poznati, no glasali su za ugovor za koji USKOK tvrdi da je bio štetan, bez da je, uvjeravaju, na njih bilo pritisaka. Pa i od Sanadera, koji se u Remetincu nalazi gotovo 4 godine.